Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Danas se javljamo iz Međugorja. Danas slavimo Dan žena, odnosno 8. ožujak. A gdje drugo da dođemo na ovaj dan nego tamo gdje je možda najviše ispričanih ženskih priča, odnosno teških priča žena koje se bore kroz cijeli život. Sa mnom će danas razgovarati Kristina Pehar iz kuće Majka Krispina ovdje u Međugorju. Kristina, dobar dan i dobrodošla u program Pro televizije i sretan Dan žena. Hvala također. Evo, sretan dan žena svim ženama i voljela bi da je ovaj dan svaki dan u godini i da se sve žene osjećaju dobro i sretno sve dane u godini. Kristina, svi bismo evo voljeli da se žene osjećaju dobro i sretno sve dane u godini, međutim to nije tako, nažalost, a tomu svjedočite najbolje vi koja ste upoznali mnoge, mnoge žene iz raznih krajeva ovoga svijeta, možemo reći, ne samo iz naše zemlje. Možete mi malo više evo reći o kući Majke Krispine? Kuća Majka Krispina je jedna udruga koja već dugi niz godina pomaže ženama u nevolji. Pomažemo prvenstveno nezbrinute trudnice, zatim žene i djecu koje su žrtve obiteljskog nasilja i pomažemo ženama i djevojkama sa određenim problemima ovisnosti, njih pripremamo za terapijske zajednice. Kuća Majke Krispine postoji već dugi niz godina. Točnije smo registrirani 2005. ali djelovanje Majke Krispine veže se još i sa same početke Majčinog sela gdje se ta misija razvila. Istina je da je kroz ove godine prošlo žena sa svih kontinenata svijeta i dan danas prihvaćamo žene bez obzira i na nacionalnost, na vjeroispovijest, bez obzira odakle dolaze. Bitno je obaviti jedan prvi razgovor da vidimo jesmo li u mogućnosti se nositi s problemom koje se žena nalazi i ako imamo fizički mjesta za primiti ženu. Svaka je ovdje, svako je otvorena prvenstveno vrata naše kuće, onda samim tim i vrata našeg srca, jer mi kroz sve ove godine nemamo neki određeni šablon po kojem pomažemo. Svaka žena koja je došla, bilo je potrebno da malo se smiri, da dođe sebi, a onda da smo mi bili ti koji smo joj otvorenog srca mogli iskazati jednu podršku, a ona je uvijek bazirana na vjeri, da će sve biti bolje kad Gospodinu i kad Gospi predamo sve svoje poteškoće u ruke i kad se prepustimo Božoj providnosti da će to Bog vodi svojim putem. Međugorje je utočište mnogima, ali evo ova kuća je nekako posebno zastupljena za žene. Što žene muči najviše? Evo, naveli ste mi neke razloge koje sve žene tu primate. Koliko je trenutno žena u kući uopće? Trenutno boravi 11 žena. 11 žena i petero djece, s tim da evo nisu sva djeca s majkama, nažalost, a također i situacija određene žena da su to starija djeca koja su već krenula u svijet svojim putem, tako da nisu s majkama. Utočište smo mnogim kroz sve ove godine prošle, preko 1000 žena, ne znam, i broj djece, mi nemamo neke određene statistike, vjerujte, i nemamo se niti vremena toliko bavi statistikama iz razloga što svakodnevno imamo i pozive žena koje traže pomoć. Vrlo često smo i taj, ajmo reći, savjetodavna služba koja onako savjetima uz jedan iskreni razgovor može pomoći vrlo često. Osim žena, tu su, rekli ste, i djeca. Međutim, da, ne sva djeca, nekim majkama djeca su oduzeta, nažalost. Nažalost, evo, imamo i takve primjere. Majci su djeca oduzeta stjecajem nekih nesretnih okolnosti, stjecajem nedjelovanja sustava adekvatno. Ali evo, opet kažem, vjerujemo u Božju pomoć i Božju providnost. Vjerujemo da će ova majka biti sa svojom djecom i da će evo, doći to vrijeme vrlo skoro. Kristina, koliko dugo vi djelujete evo, u sklop kuće Majka Krispina? Je li to neki duži period? Ili? Ja osobno sam ovdje već skoro 15 godina. I što ste sve doživjeli evo, za tih 15 godina? Kako se vi osjećate kada pomognete nekoj ženi? Kada osjetite evo, da neka žena dobije preobraćenje ili da svoju dušu spasi uz neke vaše savjete i podršku, pomoć?
Pa vjerujte mi, meni osobno je satisfakcija, zadovoljstvo kad vidim na tim ženama osmijeh na licu, kad one dođu vrlo često uplakane, slomljene, razočarane, i kad taj njihov oporavak, kako fizički, tako i psihički i duševni, krene naprijed, kad im vidiš osmijeh, meni je to dovoljna satisfakcija, a također i mojim kolegicama koje zajedno sa mnom vodimo ovu kuću. I tko je zajedno tu s vama? Ja sam vidjela časne sestre malo prije kada smo prošetale. Tko je sve dio ove kuće? Ovu kuću vode časne sestre, školske sestre Franjevke naše hercegovačke provincije. I trenutno su njih tri ovdje. Sestra Leopoldina Kovačević kao predsjednica naše udruge, zatim sestra Iva Bešlić koja nam pomaže u radu sa školskom djecom, također i sestra Bonifacija Barbarić koja je i utemeljiteljica ove kuće, koja je još davno dok je bila jedna od djelatnica Majčinog sela u svom srcu osjetila potrebu za pokretanjem ove misije pomaganja ženama. Evo ona i dan danas tu sa nama, nije svaki dan, ali s vrijeme dođe i posjeti, odradi već posao koji je njoj namijenjen. Zatim od nas, ajmo reći civilne, pod navodne znake, smo Desa Jelavić i ja, Kristina Pehar. Evo, to je ta trenutna postava koja pomaže ženama koje se ovdje trenutno nalaze. Mi smo također jedna kuća prihvata. Naš broj nikad nije konačan. Znaju se dogoditi situacije. Tome ljudi, recimo, vrlo često upitaju koliko ima žena kući. U kući onda reknem, ja sam i sad ostavila 8, a hoću li kad se vratim začet 8, 10, 6, to ja ne znam. Jer kažem, kuća smo prihvata. Vrlo često nam dolaze žene same i direktno. Nismo poput ostalih kuća koje pomažu u ovakvim situacijama nasilja obitelji, takozvani sigurni kuća, da žene ovdje dolaze, recimo, isključivo ispred centra ili policije. Ovdje žene dolaze u momentu kad im se stvore uvjeti da mogu napustiti nasilnika, bez obzira koje je doba i dana i noći, je li radni dan ili neradni, je li radno vrijeme ili neradno, dolaze. Evo, i sve ove godine tako, potom je smo jedna specifična kuća, ali evo, Bogu hvala, ja vjerujem da Bog to blagoslovi sve te naše tu raspoloživost prema ženama u potrebi. A vi kada se vratite tih 15 godina unatrag, je li bilo teško odvažiti se i onako možda zatvoriti jedan dio svog života kako bi se posvetili ženama? Mislim, vi te žene ne poznajete, evo, dok one tu ne dođu, dok s njima ne porazgovarate i kada ostanu, pa možda ste stekli prijateljstva s nekima, ali sigurno nije bilo tek tako lako poći u ovo. Pa evo, ja ću vam osobno reći da moj život nekako onom tom nekom traženju životnog cilja, smisla, je bio, bila sam možda i, kako bi to rekla, odbačena od okoline, jer nisam prihvatila ono što je nalagalo društvo, školovanje, to, nego sam jednostavno bila prepuštena da to bude Božja providnost. I onog momenta kad se moj put okrenuo prema Majčinom, prema Međugorju, prema ovoj kući majke Krispine, Bogu hvala da sam imala podršku mog muža prvenstveno i da sam se bila spremna baciti u te valove života. Vidite i sam, nije to lako. Međutim, kad se evo ja osobno prepustim da to Bog vodi, Bog to sve i stavi na svoje mjesto, i nemam ja ljudske brige, stres i ostalo, teško je čut žene u nevolji. Ali ti Bog da snagu, da joj budeš podrška i da rekneš koliko god je slomljena, uplakana, sve da rekneš stani, za 2 dana ti obećajem da ćeš se smijet. I vjeruj mi, Bog to objeručke nagradi, ne prođu ni 2 dana, smiju se one i sutra dan. Bog hvala da je tako. Evo, nažalost, društvo smo takvo da postoje ovakva mjesta, što je i sreća, ali ujedno i nesreća, jer postoje situacije koje dovedu do toga.
žene traže pomoć ovdje. Što je, na primjer, s njihovim obiteljima? Evo, problem je i to što su možda žene i na taj način odbačene. Kada se udaju, možda to bude neki kraj. To je to, imaš sada supruga, imaš djecu i njemu si podređena. Vjerujem da je to česti problem što nemaju podršku svoje obitelji, evo, traže pomoć na ovakvim mjestima. Je, ali mi vjeruj da puno puta kad se dogode probleme unutar obitelji, da je ženama, ali i muškarcima, puno lakše razgovarati s nekim ko nije vezan. Ja osobno imam vrlo često razgovore ne mogu reći nepoznatim ljudima, ali donekle s nepoznatim ljudima koji mi svoj život pričaju, stavljaju ga kao na pladnju. Očekujući evo da budeš te hladne glave pa da rekneš, jer nažalost u mnogim našim obiteljima postoje problemi. Sama jedna gospodina poruka je da će se sotona obrušiti na obitelji i očito je da se to evo sada događa. Da su mnoge naše obitelji napastovane, ali evo ja opet se vraćam, samo s Božjim blagoslovom, s Božjom pomoći možemo. Unutar obitelji nastaju problemi, ali postoji i rješenje za te probleme, trebamo biti dovoljno čvrsti, dovoljno kadri, donijeti sami sebi. Po svijesti imam problem i želim ga riješiti. Nažalost, mi se susrećemo vrlo često s ljudima koji ne žele rješavati probleme. I s tim se susrećemo. Mnogi danas parovi misle ako se razvedemo, riješili smo probleme. Nismo ih riješili, pogotovo ako se djeca su u braku stečena. Nismo, mi se dičimo sa našom civilizacijom, sa tehnikom koja je uznapredovala, ali nažalost i dan danas se veliki sukobi između partnera bračni događaju preko djece. Na stranu fakulteti škole koji su oba partnera stekli, svađa se odvija preko djece, a to djeca nisu zaslužila. Evo zato, recimo, ja osobno kad mogu inakoga utjecati i apelirati, ako imate problem, ne rješavajte to preko djece. Ako si ti njoj skrivi, ona tebi, riješite to između sebe, ne uključite djecu. Djeca nisu birala niti da im on bude otac ili ona majka. Izuzmite ih iz tih svojih svađa, iz tih svojih problema. Barem toliko budite pametni, pa rješavajte problema da njih ne uplućete. Nije uvijek to niti moguće, ali evo, postoji način ako se hoće. Možemo reći da zapravo u tim odnosima djeca najviše ispaštaju. Naravno, ispaštaju, opet kažem, nisu birali, ali i kad problem nastupi, ne možeš tražiti od djeteta da voli više mamu ili više tatu. On podjednako voli i mamu i tatu. Jesu li se vremena što promijenila u pozitivnom smislu u odnosu na neke godine ranije ili je povećan broj zlostavljanja žena u obitelji? Ne samo žena, nego evo i djece. Nažalost, često i Nažalost, broj abnormalno raste. Mi smo apelirali i prema medijima i prema društvu. Ja se sjećam vremena kad bi mi tjedno imali 1-2 poziva na telefon ili su bili tjedni da nije bilo poziva. A ne mogu vam reći da mi sad dnevno imamo i po 3 poziva. Nažalost, do vremena korone recimo velik utjecaj na sve probleme nosio PTSP kojeg smo svi zaradili u prethodnom ratu. Ali od vremena korone pa na ovamo veliki je problem psihičkog stanja našeg društva, ne samo žene ili muškarca, nego kompletno, nažalost. Nekako je za koronu, odnosno to vrijeme korone i vrijeme kada smo bili zatvoreni, velike posljedice ostavila ta depresija na puno ljude. Susrećete li se s tim? Susrećemo se i to je recimo jedan od stvari da prije korone, od 10 poziva, recimo da jedna žena bila psihički nestabilna. Danas je od 10 poziva 7 žena psihički nestabilna. Nažalost, i onda mi opet kažem, nemamo vremena voditi statistike, provjeri to nek rade druge službe, ali ono što mi vidimo, s čim se mi susrećemo, je istina da je korona
ostavila velikog traga, taj lockdown, ta izoliranost, to jedno punjenje negativnim informacijama, negativnim emocijama ljudi, strah, sve to ostavilo posljedice danas. Kakvi su najčešći ishodi ovdje, evo, kada neka žena, tako reći, pronađe utjehu i spas, gdje ona ide dalje, evo? Jel se dogodilo kad kada se zapravo bračni parovi pomire? Jeste li uspjeli, evo, to jeste, nekada? Jeste, evo, imamo mi i takvi situacija, Bogu hvala da ih imamo. Ono po čemu smo specifični, evo, što sam, recimo, znala doživjeti na kojekakvim ovako i konferencijama i sve, da kad ispričamo mi kako mi to radimo, kakav je naš koncept rada ovdje u Majke Krispine, da mi kako god želimo pomoć ženi koja je žrtva nasilja, koja ima problem sa ovisnosti, mi tako želimo pomoći kompletno obitelji. Kad god se stvore uvjeti, pokušavamo ostvariti taj jedan odnos i sa tim nasilnikom pomoć. Vrlo često je nasilje u obitelji uzrokovano kojekakvim ovisnostima. Od alkohola, od opojnih droga, do kocke, kladionica i slično. Kad god su moguće ostvariti taj kontakt sa nasilnikom, mi smo ti koji preporučavamo terapijske zajednice. I kažem, nemam mi puno tih slučajeva gdje smo pomogli, ali ima ih i Bogu hvala da ima, da smo jednoj obitelji pomogli, mislim da smo u plusu, a onaj, nismo, nažalost, niti mi sve mogući da smo mogli pomoći svima i ne možemo pomoći. Vrlo često ljudi dođu ovdje, obitelj traže pomoć i misleći da ćemo mi njima pomoći samim tim što su oni došli ovdje. Samo Međugorje po sebi ne pomaže, niti naša kuća, niti bilo koja kuća u Međugorju, ako mi unutar sebe nemamo snage mijenjati stvari koje su dovele do problema u kojem smo se našli. Evo, to je taj jedan jednostavan način. A što se tiče naših žena, ovo je isto specifično za našu kuću, što nije isključivo sa svim kućama koje pomažu ženama. Boravak ovdje vremenski nije ograničen. I znači, žena odavde odlazi onda kad se stvore uvjeti da ona može napustiti kuću, kad Bog provodi neko bolje rješenje. Hoće li ono biti za 2 mjeseca, za 5, za godinu, 2, to prepuštamo u Božje ruke. One se neke osamostale i mnogo ih je koje danas su, evo, samostalno sa svojom djecom žive, rade, privređuju, žive koliko toliko normalan i lijep život. Kažem, opet ima i tih koje se vraćaju unutar obitelji. S mnogim od njih smo ostali u kontaktu. Ja nekad znam reći, možda zvuči grubo, da sa više njih imam kontakt nego sa svojim rođenim sestrama. Jer jednostavno morate shvatiti da smo mi ovdje 24 sata s njima i da su one ovdje pred nama uistinu ono što jesu. Da nema ovdje, i ja sam prema njima ono što jesam. Nisam ja ovdje, ne glumim 8 sati neku, ne znam, šefcu, ono, nego sam onakva kakva jesam prema njima i takvi se u ljubavi prihvaćamo kakvu jesmo. Kažem, evo, i onog dana i kad napuste kuću, ostaju kontakti, uvijek smo mi njima na podršci, ali i mnogi od njih su podrška nama. Specifične su, recimo, situacije ljeti kad je vrijeme raspusta, mnoge od njih svoje godišnje odmore planiraju barem par dana provesti u Međugorju, biti ovdje sa nama. I to je ono, onaj konkretan način pomoći. Kad ona jedna koja je prošla kalvariju svog života dođe sa osmijehom, sa stavom i rekne ženi koja trenutno prolazi kalvariju: ja sam bila na tvom mjestu, ali sam se uspjela izvući, i tičeš. To je konkretno. To ne mogu knjige napisati. Šta znači ta konkretna pomoć? I to je to jačanje samopouzdanja, podizanja, liječenja njihovih slomljenih krila na konkretan način. Slomljena krila je zapravo teško i zaliječiti i potrebno je vremena. Evo, dogodi li se kad da žene dođu i misle čim kroče na ova vrata da će njihov problem biti riješen? Evo, imaju li razumijevanja i prema vama koje ste tu i koje radite s njima da
jednostavno je potrebno vrijeme za neke stvari i ništa se ne rješava preko noći. Je, i to je recimo evo često naš savjet prema njima, da izuzmu ljudsko vrijeme. Ljudsko vrijeme nije Božje vrijeme. I Bog zna za koliko će se naš problem riješiti. Nije ga nikad moguće riješiti preko noći. I treba nekad pustiti vremenu da to liječi, da rješava, da se stvari sastavljaju. Svakoj ženi, nijedna u stvari žena koja je došla s nekom svojom vizijom da će za 2 mjeseca riješiti problem, nije riješila. Riješila je ona koja je sve pustila Gospodinu u ruke i rekla, evo me Bože, tu sam, ti sad vodi. I Bog posloži. Bog posloži, jer on ima ona jedna izreka, kad se tumba, tek se onda slaže na svoje mjesto. Dok su žene ovdje u kući, čime se sve bave? Evo, pretpostavljam da nije to da cijeli dan samo razgovarate ili sjedite i šutite. Ima li kakve aktivnosti? Znači, naša kuća je bazirana na principu jedne obitelji. Mi sve radimo u dogovoru i sa dogovorom. Tako da naš, pošto smo jedna kršćanska kuća, ali isto tako pomažemo i primamo pod svoj krov sve žene bez obzira na vjeroispovijest, na racionalnost. Naš dan najčešće počinje svetom mislom, s tim da idemo najčešće u Međugorje, u župu, ili ukoliko imamo naših prijatelja svećenika koji tu dolaze. Imamo i našu kapelicu gdje one održe misu i tako. Iza toga slijedi doručak, a iza doručka imamo podjelu dužnosti gdje se uz dogovor dogovorimo ko je u kuhinji, ko kuha ručak, ko čisti kuću, ko je na vešeraju, ko je na okolišu, ko je u vrtu koji imamo i tako. Isto tako moram reći da sve one potrebe koje naše žene imaju, a tiču se da se napušta kuća ako idu, ne znam, na liječničke preglede, na policiju, na sud, bilo gdje, da mi to također obavljamo zajedno s njima. Znači nikad ih ne prepuštamo same sebi, nego mi to obavljamo s njima zajedno, znači one su u našoj pratnji. Iza ručka, kad svi zajedno objedujemo, također se pospremi kuhinja, blagovaonica, tad se najčešće ima to jedno slobodno vrijeme koje one najčešće provode čitajući, evo neka i odmori, možda fizički malo zaspe. E, popodneva su nam rezervirana za našu radionicu, jer smo kroz sve ove godine uvidjeli da uz svu pomoć koju im osiguramo, ta radna terapija koju provodimo je također jedan bitan segment u njihovom oporavku, jer one na konkretan način kad rukama stvaraju, vraćaju samopouzdanje. Vrlo često znam to posvjedočiti hodočasnicima situaciju prije nekih 7-8 godina kad smo bili u radionici, žena je radila krunicu i niko se nije na to obazirao šta ona radi i ona je odjednom vrisnula. Mene osobno je bila ono tako prenula da sam poskočila u stolicu i pomisla šta ti je, kad ona ovako gleda u tu krunicu na svojoj ruci, kaže, ja 25 godina slušam kako ništa ne znam, kako ničem ne vrijedim, kako ništa ne mogu, a vidi, ja sam krunicu napravila, ona se nije raspala. Da. I tad mi je to bilo jasno koliko te žene unutar svojih obitelji, kad mi pričamo o tom psihičkom nasilju, koliko je ono neopipljivo, ali sve prisutno, i koliko one uistinu pate. Znači, kad jednu ženu ti ubjeđivaš 25 godina, normalno da ona misli da ništa ne zna, da ničem ne vrijedi to, ali opet kažem, kad tako one rukama stvaraju, to je na konkretan način, vraća samopouzdanje, s druge strane ih, i mnoge od njih su se recimo našle u tom i kreativnom stvaranju, našle neke svoje druge načine stvaranja, ali su se recimo odvažili kad su izašli odavde iz kuće nastaviti raditi ne samo umjetničke radove, nego jednostavno stvarati svojim rukama i od toga privređivati, izdržavati svoje obitelji. Nažalost, neke evo te kada ovdje dođu i okušaju se u radionici, osjete se vrijednima. Nažalost, ali evo kažem opet, puno je primjera recimo. Pa i sama činjenica da one kad imaju recimo evo strah, kad žena koja dođe pa mi reknemo, vidi, ti ćeš danas kuhati ručak.
imaju one strah, jer morate shvatiti da nas za ručkom bude barem 20. Ta jedan strah, hoću li ja to moći, hoću li uspjeti, iako smo mi tu koji ćemo reći, vidi, ajde to ćemo tako, samo ona treba raditi. Međutim, opet je taj strah jer nema samopouzdanja. I vjerujte da su neke naše žene, kad su taj strah ovdje sladale, poslije radile u restoranima. I to bile vrsne kuharice. Evo, to je nama, to je ta jedna satisfakcija. Ne mora ona biti uvijek opipljiva. Nije uvijek sve niti u novcu, niti ne znam, u plaćama. Kad znam da je žena dobro, a bila je ovdje i znam kakvu je kalvariju svoju prošla i znam da je danas dobro, to je ta satisfakcija koja gura naprijed. Vi ovdje u sklopu kuće imate zapravo nekoliko prostorija. Ovo je, ako se ne varam, glavna kuća. Ovo je prva kuća. Mislim, prva kuća, to kad je misija sama napuštanje majčinog sela, smo ovdje došli. I ovdje je kuća gdje je kuhinja, gdje su uredi, gdje je kapelica, gdje su sobe gdje žene borave. Druga kuća je, nažalost, pravljena da bi se rasteretila prva, znači jer smo stalno bili pod tim fizičkim pritiskom da jednostavno smo bili tjesni za sve žene koje su tražili pomoć, tako da je se morala rad druga kuća, te je sad u njoj tamo veliki vrtić, tamo je prešla i radionica, tamo imamo i podrumske prostorije u kojim se stvari koje se trenutno ne koriste, zatim i taj smještajni kapacitet je dobrim dijelom i tamo rasterećen. Evo, to je, znači, nažalost, iz potrebe bilo, također iz potrebe, ali sama Božja providnost je bila gradnja i dvorane za prijem hodočasnika, jer, evo, kako ste vi željeli čuti našu priču, mnogi strani hodočasnici dolaze u Međugorje i žele čuti ko smo, šta smo, oni između sebe podijele te informacije. Mnogi hodočasničke grupe isključivo sa svojim vodičima, ne baš s našim lokalnim vodičima, ali evo, dolaze tu, žele čuti. Kad god smo u mogućnosti, prihvatimo i evo, iste potrebe je rađena i dvorana. Dolaskom biskupa Alda Kavalija mi smo dobili i dopuštenje za da se mogu sve te mise ovdje održavati, ukoliko hodočasničke grupe sa sobom imaju svoje svećenike, imaju pravo ovdje služiti svetu misu. Kristina, ovo nije lako održati. Naime, puno je tu žena i svaki dan se nešto događa. Evo, kao što ste rekli, imate radionicu, imate kuhinju i sve to iziskuje financijski troškove. Kako se vi pomažete? Tko vama pomaže? Mi evo sve ove godine živimo isključivo od Božje providnosti. Ta Božja providnost se vrlo često očituje tim materijalnim stvarima. I Bogu hvala da je tako. Da ljudi evo nama pomažu kako novčan uplatom na račun ili evo samim dolaskom ovdje pa da nekom predaje novac. Vrlo često dolaze ljudi, oni obični mali ljudi, nadahnuti Božom ljubavi, koji donesu vreću brašna, tablu, jaja ili garderobu, higijenu. I mi sve ove godine isključivo tako djelujemo. Mi smo, recimo, prvi novac od države koji smo dobili smo sad za nove godine. Isto mogu reći, nekim Božjim prstima smo došli do tog novca i Bog hvala na svim onim ljudima koji su se ugradili u to da se nas prepozna kao adekvatnog partnera koji pomaže ženama žrtvama nasilja, tako da evo nam je država preko jednog od svojih ministarstava uplatila jedan dio novca koji ćemo, nadam se, utrošiti za ove tekuće potrebe od struje, vode, grijanja, goriva za automobile, jer sama činjenica da mi svoje žene vozimo na sve one potrebe koje imaju, mi svoju djecu također vozimo u školu, idemo po njih iz razloga, pogotovo kad su djeca koja dolaze iz obitelj gdje je nasilje, moramo je zaštiti na taj način, ne smijemo prepuštati slučaju, čekati da se ne bi, ne daj Bože, neko zlo dogodilo dok čekaju lokalni prijevoz ili tako, jednostavno to moramo, nije što bi se mi želimo vozati po Međugorju, nego jednostavno radi sigurnosti njihove i da.
Jeste li imali neka neugodna iskustva, odnosno situacije neugodne? Jer evo, kada žene odu, dogodi li se da muževi idu u potragu za njima da dođu ovdje? Događa se i to. Događa se i to. Evo, vi ste sad došli kao jedna novinarska ekipa, ali vidite da nema opasani zidova, da je sve otvoreno, da je sve odključano. Nasilnici dolaze. Mi kad ženu štitimo, mi je štitimo, vjerujte, vrlo često nebo je štiti, ne štiti je Kristina, ni sestra Leopoldina, ni Desa, nemamo mi dovoljno svoje pamete, ali Bog nadahne, mi smo, imamo i naše skrivene lokacije koje, vjerujte, ne znam, kad to odluči Desa, gdje će, ja ne znam ako nisam tu i tu, ali evo, to je prvenstveno kad ima tih delikatnih situacija, nažalost. Isto tako i ti nasilnici koji dolaze, moram reći, nije to velik broj, ali se događa. Također moram pohvaliti izuzetnu susretljivost lokalne policije. Mi njih ne zovemo često, ali kad ih zovnemo, znaju da nije bez veze i da se uistinu u kratkom roku tu pojave. Druga stvar koja je bitna, ono što sam već prije rekla, da mi radimo s tim nasilnicima. Rijetko se kad dogodi da je naš stav prema nasilnicima nasilan. Idemo mi susretljivo. Ne mogu reći da me fizički nije strah da mi nešto ne uradi, ali opet kaže, ono, Bože, evo, ja sam tu. Ako... I onda idete s tim jednim prijateljskim stavom i vjerujte da svi ti nasilnici su nasilni prema onima koji se njih boje. A kad vi stanete stavom da ga se ne bojite, on je onda manje od makova zrna, pa su vrlo često svi ti okrutni nasilnici nam plakali. Sjećam se prije sestra Lidija dok je radila, ona je tu baš imala velika iskustva, koliki ti muževi, silni nasilnici, u stvari bili mali, onaj, poput makova zrna, plakali, jer su nažalost i ti nasilnici nasilni radi rana koje su doživjeli unutar svojih obitelji, u društvu, i nisu naučili jedan kvalitetan način ponašanja, nego misle da udarcima, da galamom, da vriskom se rješavaju problemi, a to nije ispravan način. Da. Danas, evo, kako sam već spomenula, Međunarodni dan žena, i evo, u povijesti, a i danas spominje se kao dan kada su se žene izborile za svoja prava. Međutim, mi danas kao društvo svjedočimo razno raznim situacijama gdje ne možemo reći da je to tako, ne možemo argumentirati. Često se ženama oduzimaju djeca, a djeca su nekako, vežemo ih uz majku, da nitko ne može pružiti ljubav djetetu kao majka. Naravno, postoje opravdane situacije kada se oduzme i majci, međutim, i u tim nekim situacijama kada ne bi trebalo oduzeti, često muškarci, tako reći, pobjede nad ženama. Nažalost, evo, mi smo svjedoci jednih takvih situacija. Nažalost, evo, opet kažem, i nekako vjerujem da ćemo se izboriti sa sustavom, da će se naći u sustavu tih karika koje će prepoznati pogreške i da će se ovoj majci koja je trenutno tu, da će se naći način kako se adekvatno pomoći vratiti joj se djeca. Jer evo, i danas je dan žena, danas mnogi čestitaju, ali se rijetki nekako srcem to rade. Isto tako, mi se svih ovih dana u godini susrećemo sa ljudima koji su voljni pomoć. Međutim, kad dođe do realizacije tih pomoći, svi nekako zastanu zato što ne znam. Pa zakon ovo, pa ne smijem ja ovako, ne smijem niko. Vjerujte vi i mene, mi ovdje da bi pomogli ženama se vrlo često moramo griješiti zakon. Zakon na radnom vremenu, mi ga ovdje nemamo. Znači, ovdje nama svaka radna inspekcija može nas zatvoriti zato što ja i moje kolegice nemamo radno vrijeme. Mi smo imali prekučer prijem po podnevnim satima, znači kad su sve službe završile s radom. I šta smo mi trebali reći? Djevojko draga, dođu i tru 8 sati. Ja sam rekla, sestro, mi ćemo je primiti.
A znaš šta je bilo sutra u 8 sati? Žena je već bolila, vodila smo u bolnicu za Mostar i evo rodila i Bog hvala je tako. Znači da smo čekali institucije, da se nismo griješili zakon, žena bi rodila na ulici, ne znam šta bi se dogodilo. Da. Evo. Ovo situacija kada možemo reći da je doista potrebno nekada kršiti zakon. Nažalost, potrebno je. Evo opet kažem, ne da ga idemo kršiti smišljeno, nego samo apeliram. Zakon je tu da nas štiti. Je. Ali isto tako, ne može zakon biti iznad čovjeka. Mi imamo pravila u našoj kući, pravila ponašanja. Ali nisu ta pravila iznad ljudi, iznad žena koje tu borave. Naše žene nemaju mobitele, recimo, ne koriste se mobitele. Ali isto tako, ako je neka situacija da ona mora imati, ona mobitel ima. Znači, ne možemo to. Ili mnoge druge stvari koje, evo kažem, to niti jedan slučaj nije isti, nema šablona po kojem se pomaže. Svakoj se ovdje ženi ponaosob pristupa, kroz sve ove godine ja to tvrdim da nije bilo niti slične situacije, a ne isti. I svakoj od njih se ponaosob pristupa, od razgovora do tih konkretnih radnji koje treba poduzeti. Opet kažem, vrlo često slušamo ljude koji su pričom spremni pomoć. Ali kažem, dok dolazi da bi se ta adekvatno pomoć realizirala, mnogi zastaju. Možemo mi vidjeti sada radionicu gdje žene svojim rukama stvaraju razne stvarčice. Može, evo meni je to i zadovoljstvo vam pokazati nekako, možda moram biti skromna, a ne mogu uvijek biti skromna i reći vam da radovi koje one stvaraju ovdje uz pomoć normalno i nas voditelja, jer smo svi mi uključeni tu u to stvaranje, da su ovo suveniri koji nećete naći nigdje u Međugorju ni u široj regiji. Vrlo često s našim Hercegovcima se znam nasmijat kad nas pitaju, a jeste li ovo sve vi pravili? Onda rekne, jok, mi smo to kupili u Kineza, pa evo sad vama preprodajemo. Uistinu su ovo, evo kasnije ću vam to u dvorani konkretne radove pokazati, sad ćemo vidjeti u radionici kako to izgleda naša radionica. Zatim moram reći da to kreativno stvaranje uvijek se mora biti neredar kreativnog. Pa tu je toliko, evo tu je toliko stvarčica, toliko sirovog materijala. Je. Vjerujem da primijetite da je malo nered je stalno prisutan, ali da nećete naći puno tamnih tonova, sivih tonova, jer nešto što je isto u oporavku žena bitni su ti veseli tonovi. Kad one biraju svojim rukama i stvaraju, pogotovo kad biraju veseli tonove, vesele boje, onda mi znamo da su ona dobro. Ako prilazi nekim tamnim, sivim tonovima, onda znamo da nije dobro, da nešto treba poduzimati, razgovarati. Također moram reći da one ovdje u radionici, kad smo mi popodne, da su tu uvijek opušteni razgovori i da vrlo lako se ovdje otvaraju jer je opuštena atmosfera. Recimo, ako zovem ženu ured na razgovor, odmah je tu neki grč, ko zna šta je bilo, pa me zove ured na razgovor. A ovdje kad opušteno razgovaramo, puno više se otvaraju, puno su spremnije i sebe izbacivati, jer jednom logikom kad se vodimo, žene dođu ovdje napunjene negativnostima, moraju se isprazniti da bi mogle primiti kvalitetne i dobre stvari, a ti i to pražnjenje u tim razgovorima da bi iz sebe izbacili tu tugu, jad, bijedu, nevolju koja ih je dovela, a da bi mogle primiti ono ispravno i kvalitetno. Doista, čim smo evo kročili ove prostorije i meni osmijeh na licu, ove boje to doista čine evo da se i nasmijemo. Kao što ste rekli da kada primijetite da biraju vesele boje, osjetite da su one raspoložene. Ako su to tamnije boje, da je njihovo raspoloženje, tako reći, palo.
Vi ste evo toliko godina s njima i zapravo kroz recimo psiho neke analize i terapije vidite što je njima potrebno, osjetite to. Naravno, naravno, ono što je recimo jedno od pravila zajednice su ti razgovori. Mi ovdje obavljamo kako grupne te psihoterapije, tako su prisutne i te pojedinačne, znači ponaosob. Isto tako, ukoliko vidimo, ukoliko je naša procjena da se treba i struka uključiti, mi to predložimo ženi, ne da bi, jer mislim, živimo još uvijek u jednom u okolini gdje je to, ako rekneš da trebaš psihologu, da će se smatrati da si lud. Ne, nego jednostavno nekad su toliko teške traume da se nažalost bez medicine, bez kemije ne mogu napraviti mostovi da žena pređe iz tog jednog očaja u jedno ispravno stanje, da mora biti malo potpomognuta nekom terapijom. Evo mi isto surađujemo, kažem, sa mnogim liječnicima, mnogi liječnici, pogotovo psiholozi, i znaju za našu kuću, sami preporučuju boravak u našoj zajednici. Evo, opet kažem, kao što sam prije rekla, sve ono što im je potrebno, zajednica osigurava od svih liječničkih pregleda, od ginekoloških, od zubara, sve ono što je potrebno ženi, mi polako, ali osiguramo. Da, kao što ste spomenuli, stručnu pomoć, nekada se prekasno reagira. Trebalo bi na vrijeme, evo možda sve zbog toga kako nas je sram otići psihologu ili psihijatru, kako je to neka velika sramota. I upravo zbog toga se događa, evo, da se dođe do možda nekih težih psihičkih oboljenja. Pa je, evo, nažalost, mi nismo kuća koja se može, recimo, nositi sa problemom težih psihičkih oboljenja. Nismo, evo, mi zato nismo osposobljeni. Nekako smo bili prinuđeni se osposobljavati i prilagođavati ženama sa blažim psihičkim poteškoćama, misleći ovdje prvenstveno na depresiju koja je sve prisutnija među našim ženama. Evo, ali u druge teže oblike psihičkih bolesti ne možemo nositi, ali je, nažalost, ovo moram reći, da je velik broj žena koje nas zovu, a imaju takve poteškoće, ali evo kažem, kuća majke Krispine tu stvarno ne može pomoći. Evo, mi smo se vratile ondje gdje smo počele, kraj kipa majke s djecom, i mislim da je ovo nekako najbolja slika i sve ono o čemu smo danas govorile. Kristina, hvala vam puno. Evo, ja nisam imala priliku do sada biti ovdje. Drago mi je da baš na ovaj dan jesam, da ste me upoznali sa svime onim što se ovdje događa, tko tu dolazi, evo, kakve sve aktivnosti imate i na koje načine pomažete, i želim vam puno sreće i Božjeg blagoslova, jer to je ono što ovdje doista najviše treba. Hvala vam na interesu što ste, evo, i željeli baš danas doći tu. Ujedno, evo, nadam se da vam ne smeta da iskoristim ovu priliku da se zahvalim svima onim koji su nam kroz sve ove godine podrška. Kako, evo, i vama novinarima i novinarskim ekipama, ali tako i onim svim malim, običnim ljudima koji su, evo, uistinu kroz sve ove godine baš taj jedan kamenčić koji ovaj mozaik Božje ljubavi čini blistavim i sjajnim. Hvala svima koji su na bilo koji način kroz sve ove godine bili podrška našoj kući, našoj misiji pomaganja ženama u nevoljama. Hvala. A vama, poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama, i još jednom svim damama želimo sretan 8. ožujak. Rekla si da nebesima Presveta Majko Krista, Sina Božjega. Rekla si da nebesima poniznost tvoju cijeli svijet sad proslavlja.
rekla si da. Nebesima.